tužno, jeste. Ali je vjerojatno osoba koju je najlakše olako shvatiti upravo osoba koju volite najviše na svijetu, vaš partner. Tako je lako izgubiti se u svom sopstvenom svijetu i svim životnim odgovornostima, da počnete vjerovati da je vašem partneru lakše nego vama, ili zaboraviti ili možda čak i ne uviđate koliko naporno vaš partner radi i za vas. Ova tendencija može stvoriti veliku količinu gorčine, a ipak se u velikoj mjeri može lako spriječiti. Ključ za prevenciju jeste da se stavite u kožu vašeg partnera. Ostanite sa mnom. Uobičajeni primjer je muškarac koji radi i oženjen je sa ženom koja ostaje kod kuće i naravno također naporno radi. U ovom tipično šovinističkom primjeru muž sebe uvjerava da je njegova žena sretna i često minimalizira značaj njene uloge. On vjeruje da njene potrebe bivaju zadovoljene dok je on van kuće i radi čitav dan. On rijetko doprinosi u kući u smislu poslova, djece i zaduženja u domaćinstvu. Osjeća se isprovociranim kada mu se zatraži da uradi neke od najjednostavnijih stvari. Potpuno je svjestan koliko naporno on radi, ali apsolutno olako shvata ulogu svoje supruge. Šokantno je, ali često veoma dobro za brak. U slučajevima poput ovog da muž na nedjelju ili nekoliko dana preuzme kuću dok njegova žena posjećuje prijateljice i odmara se. Kada bi to uradili, vidjeli bi, nažalost, da su potpuno nesposobni da obave važne dnevne poslove oko vođenja kuće i odgajanja djeci. Također bi uvidjeli koliko iscrpljujuće to može biti. To je zaista naporan posao. Ideja u zamjeni uloga jeste da se povrati osjećaj zahvalnosti kao i suosjećanja za ono što radimo jedni za druge. Ova strategija naravno funkcionira sa obje strane. Uobičajeno je i da mama, koja je kod kuće, olako shvata svog supruga. Ona se, na primjer, možda žali zbog njegovog kasnog dolaženja ili propuštenih večera bez potpunog priznanja i razumijevanja toga koliko je teško zaraditi za život. U većini slučajeva nerealno očekivati da nezaposleni partner zapravo zamijeni uloge na nedjelju dana. Međutim, njemu ili njoj bi zaista bilo korisno da barem pokuša zamisliti kako bi to izgledalo da mora zaraditi dovoljno novca da zadovolji financijske potrebe svoje obitelji. To može biti šokantan uvid za nekoga ko nije zaposlen. Suština ove mentalne vježbe nije da odredi čiji je posao teži, nego da se priznaje značaj i stvarna težina poslova u oba aspekta života. Bez obzira na vašu osobnu situaciju, čak i ako vi i vaš partner, znači oboje radite i dijelite obaveze u kući, eksperimentiranje i poigravanje ovom strategijom može biti od nevjerojatne pomoći. Ako to uradite, mislim da ćete početi da shvatate i cijenite to koliko vaš partner radi za vas i koliko težak njegov ili njen život povremeno može biti. Svako voli da ga cijeni. Kada ljudi osjećaju da ih cijenite i poštujete, mnogo je ljepše biti u njihovom društvu. Vidimo se u sljedećem videu.